Posjeta inspektora SIPE službenom glasniku slijedila je nakon što je VD direktora Miloš Lukić objavio ukaze predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, odnosno zakone usvojene u Narodnoj skupštini Republike Srpske o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH i neobjavljivanju odluka visokog predstavnika. Ono što sam ja uradio je da sam ih kao direktor službenog glasnika upoznao sa tim da sam stupio na dužnost 9. jula ove godine i da je moja zakonska obaveza da u službenom glasniku objavljujem zakone i sve druge propise koje prema službenom glasniku uputi Narodna skupština i sve druge institucije Republike Srpske. Lukić je ranije rekao da su inspektori SIPE u telefonskom razgovoru najavili dolazak u prostorije službenog glasnika da bi prikupili informacije po nalogu tužilaštva BiH, koje je formiralo predmet povodom potpisivanja odluke i objavljivanja u službenom glasniku Republike Srpske ukaza predsjednika Srpske. Mislim da je tužilačka naredba o pokretanju istrage čak i bila nešto ranije nakon samih odluka Narodne skupštine, tako da mislim da se u medijima tu pogrešna slika stvorila o tome da su ljudi u nedjelju to uradili. Miloš Lukić na dužnost je stupio u nedjelju 9. jula, kada su objavljeni ukazi predsjednika o zakonima koji su ranije usvojeni u Narodnoj skupštini o neprimjenjivanju odluke Ustavnog suda BiH i neobjavljivanju odluka visokog predstavnika.